A sada malo kulture. I to nešto novo, ali sasvim logično. Pod sloganom i monumentalno djelo može biti malih dimenzija, organizira se Rijeka minijaturne umjetnosti ili kraće Rijeka mini art. Prvi salon minijaturne umjetnosti Rijeka 2017. godine. Lijepo je to spojena prošlost, tradicija našeg minijaturiste Jurija Klovića i budućnost Rijeke, dakle Rijeke kao Europske prijestolnice kulture 2020. godine. Ja na tome čestitam i u studiju srdečno pozdravljam gospodina Borislava Božića, autora projekta Rijeka mini art. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer i dobro večer svim vašim gledateljima. Lijepo ste to spojili. Imamo tu tradiciju, imamo Klovića, imamo galeriju koja se zove Klović i sada stvaramo tu prvi salon minijaturne umjetnosti u Rijeci i planiramo imati neki fundus. Upravo tako. Cijeli život svoj živim umjetnost, likovnu umjetnost. Kao dječak odrastao sam na izložbama u malom salonu, u modernoj galeriji, sada muzeju moderne i suvremene. Sada kao profesor, srednjoškolski profesor, redovito svojoj djeci pričam i spominjem Klovića, Julija Klovića, i mnogi od njih ne znaju, nisu nikad čuli za njih. Onda im pričam da je to 30 km od Rijeke, njegovo rodno mjesto, da je on dio njihovog identiteta i da moraju znati. Dakle, sav taj moj život i moj posao profesionalni i kao član umjetničkog savjeta Hrvatskog društva likovnih umjetnika Rijeka, naprosto je se desilo razmišljanje da sam napisao, stvorio jedan projekt kojeg sam nazvao Rijeka mini art, Rijeka minijaturne umjetnosti, pa se može dvosmisleno može značiti kao grad Rijeku koja ima niz minijaturnih umjetničkih dijela, a može se shvatiti kao Rijeku koja non stop teče i mijenja kao niz minijaturnih umjetničkih dijela. Planirate otvorenje izložbe u četvrtak, dakle u Verdijevoj 19, naravno u galeriji Juraj Klović. Kako ste zamislili? To je jedan izuzetno veliki broj radova. Dakle, preko 223 autora se javilo iz 20 zemalja, iz Meksika, Južne Koreje, iz Ujedinjenih Arapskih Emirata, iz Grčke, Bugarske, Srbije, Makedonije, Bosne i Hercegovine, Austrije, Poljske, Belgije, Slovačke, Francuske, Portugala. Ja sam oduševljen. Ja sam fasciniran pismima koja sam dobio od autora uz njihove prijave. I otvorio sam mogućnost, raspisujući ovaj natječaj, da svi autori koji žele mogu pokloniti svoj rad organizatoru, dakle Hrvatskom društvu likovnih umjetnika Rijeka, za našu buduću zbirku koju sam nazvao Rijeka minijaturne umjetnosti. I manje više skoro su svi poklonili po jedan rad. Neki su sve tri svoja rada jer im je mogućnost bila da najviše mogu prijaviti tri rada. Onda vam je prekrasno čitati pismo od prekrasne skulptorice iz Meksika koja piše da s radošću poklanja svoj rad Rijeci, nekoj njoj egzotičnoj Rijeci u Evropu, jednoj maloj Hrvatskoj, u odnosu na Meksiko i na njen život. Ja budem odušen. Ili kada vam piše profesorica s Akademije iz Ujedinjenih Arapskih Emirata i šalje grafike na kojima morate ostati fascinirani jer su u najsuvremenijem, u ovom današnjem senzibilitetu rađene, profesorica na Akademiji grafike i ona šalje tri grafike koje sve tri poklanja. Dakle, ljudi su prepoznali taj pozitivizam, prepoznali su tu energiju koju je proizveo Klović prije toliko godina i koji je prvi u stvari napravio, jedan od prvih u ovoj dimenziji umjetnosti, likovne umjetnosti, napravio vezu sa Evropom. Evo, to je jedna lijepa poveznica i ovaj projekt ima budućnost. On ima budućnost da živi ne samo do EPK i da trasira jednu malu crtu, jednu mali puteljak za Europsku prijestolnicu kulture. Da naprosto, evo, i taj pečat damo. Ja molim naše reži da nam prikaže fotografije. Naime, vi ste nam ekskluzivno poslali fotografije dijela koja će biti izložena. O čemu se tu radi? Hoćete nam vi malo dokumentirati? To je prekrasna mala grafika. Dakle, sve su malih dimenzija. Najveća dimenzija koju su autori mogli poslati radove je 15 puta 15 cm. Dakle, ako kažem da imamo malu sliku veličine 2,5, 7,5 cm ili još jednu manju grafiku, svi oni koji se razumiju likovnu umjetnost, koji razumiju grafiku kao likovno područje, znaju što znači obraditi ploču, metalnu ploču na tako malom prostoru od 7,5
centimetar i pol sa dva, dakle, zaštititi, napraviti bakropis, jetkati akva tintu i onda otisnuti. Takvih imamo dijela. Imamo takvih dijela da ih nemoguće promatrati prostim okom. Mi smo nabavili povećala da svi posjetitelji mogu vidjeti. A znači, koliko je ova buba velika sad? Ova buba je velika, prostor samog otiska je nekih 5,5 sa 3 cm, dakle vrlo malo, a cijeli papir je 8 puta 10 cm na kojem je otisak. Ovo je jedna mlada autorica iz Novog Sada, oduševljeno me, to je mlada djevojka koja je napravila u klasičnoj dimenziji, u klasičnoj estetici, finih tri grafike i sve tri je poklonila nama kao organizatorima. Možemo vidjeti još? Hoćemo se ovdje. Ovo je sa ovim, ono što moram naglasiti, moram se zahvaliti, moram istaknuti članove Umjetničkog savjeta Hrvatskog društva likovnih umjetnika, koji su svesrdno, svi mi poklanjamo svoje, dakle ne radimo za honorar, danima smo pregledavali radove, procjenjivali, bili su fascinirani ovim fotografijama. Ovo je jedan ugledni beogradski profesor koji je radio na Beogradskoj akademiji, predavao je fotografiju cijeli svoj život i on je poslao tri fotografije uokvirene i poklonio nama kao organizatorima. Ovo su kineske igračke ili ovako se nešto zove. Dakle, imamo niz rada. Ovo je knjiga, ovo je najmanja knjiga koja se pojavljuje ovdje. Imaš me jedno drugo povećalo, ne u lupu, koju će moći posjetitelji čitati, jer je nemoguće, ma koliko imate dobar vid, toliko je sitno napisano. Koliko je ona mala? Ona je mala, možda 2 sa 3 centimetra, dakle, doista je to malo. Ja pozivam sada sve, gledaj, ovo je fotografija genijalna od jedne autorice iz Zagreba. Fenomenalno je prepoznala ovaj suvremeni senzibilitet, suvremeni rez u fotografiji. Ova fotografija se zove Čakula. Dakle, susret u vodi prijatelja, poznanika koji pričaju. Ima od fotografije. Dakle, ono što specifičnost ove izložbe jedinstvena je u ovom dijelu Evrope. Mali format gdje su zastupljene sve likovne prakse. Ovo je skulptura. Dakle, moram privatizirati stvar. Ja sam bio fasciniran. Još uvijek me drži taj pozitivizam, ta prekrasna energija, ta prekrasna estetika. Ovo je autor iz Splita. Prekrasne skulpture. Tri skulpture je poslao. Dakle, ovo je nešto što korespondira sa estetikom ove suvremene umjetnosti, sa ovim današnjim vremenom. I jednu od ovih skulptura je poklonio organizatorima. Dakle, svi su prepoznali tu ljepotu, tu našu želju da napravimo zbirku. Ovo je grafika od profesorice iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. Dakle, imamo niz dobrih dijela ćemo imati u arhivi. Ono što me danima drži, ma koliko je ovo grafika od jednog austrijskog autora. Dakle, imamo doista svih zemalja. Ne možete ući u dimenziju normalnosti, u dimenziju redovnosti kada gledate to malo dijelo u minijaturi, a toliko snage sapet u njoj, toliko ljepote, toliko estetike. Ovo je od jedne slovenske autorice slika koja radi vrlo onako gest potez na malom formatu. Dakle, profesor, koliko sati je sutra otvorenje izložbe? Ne, preko sutra, preko u četvrtak, u 19 sati. Imamo jedno malo iznenađenje, ovo je sada ekskluziva za vas i vaše gledatelje. Imaćemo mali od... Ovo je slika jedne riječke umjetnice. Ulje na platno, 10 puta 10 centimetara. Dakle, savršeno. Dakle, ekskluziva, imat ćemo kao malu glazbenu muzičku pratnju. Na najmanjoj gitari će nam jedan gost. Dakle, sve je minijaturno, sve je malo, a energija je ogromna. Energija je ogromna. Kada dobijete paket, dakle, s takvim znatiželjom otvarate, gledate što ćete naći i otvorite unutra keramički bik. A pojam snage i moći, kaže, jak je, snažan kao bik. I vi otvorite i vidite tu malu keramiku, doista je moćna u toj svojoj snazi i kako je umjetnica napravila. Ovo će biti praznik, ova izložba će biti praznik minijaturne umjetnosti. Ono što me fascinira, imamo kategoriju crteža, slike, grafike, fotografije, skulpture, keramike, imamo performans, imamo video rad, dakle, nismo ništa izostavili. Po tom je jedinstvena ova izložba i ovaj projekt. Ima dosta projekata minijaturne umjetnosti, ali su ograničeni na sliku, crtež i skulpturu. Dakle, nema ovih novih medija, nema novih likovnih praksi. Mi smo uključili sve. I imat ćemo na otvaranju i performans, dakle sve. I tu smo ograničili. Video može trajati do 3 minuta, a performans, dakle, cijeli taj proces maksimalno 5 minuta. Pokušali smo kondicionirati da i to bude u nekom malom formatu. Ja vjerujem će galerija biti prepuna. Ja ne znam, ja očekujem i volio bih. I sada pozivam, i vjerujem i novine su već objavile, da ljudi dođu, da osjete
Dakle, ne možete promatrati, to je ogromna razlika, promatrati sliku koja se može kolektivno promatrati, koja je metar puta metar i pol sa dva metra. Ovdje morate doći blizu, morate ući u intimni prostor i sebe i slike da ju uopće pojmite, da ju prepoznate, pa tek onda da počnete uživati. Dakle, u životu sam postavio preko 200 izložbe, mislim 250. Ovo je za mene novo iskustvo, novo iznenađenje. Postaviti niz malih dijela u ogromnom prostoru. To je izazov. Imam ekipu studenata mladih koji mi pomažu. Evo, 3 dana već to borimo se u galeriji da postavimo do četvrtka izložbu. Ja vam želim puno sreće i vjerujem da će biti puno. Naravno, vaš projekt ćemo pratiti dalje jer doista smatramo da je vrijedan i da ima uporište u toj tradiciji, kulturi i povijesti našoj. Svaka vam čast i puno uspjeha vam želim. Hvala vam dolazku. Hvala. I još jednom pozivam sve gledatelje da dođu u četvrtak, da podrže projekt i da uživaju u umjetničkim djelima malog formata. Hvala, profesore. Hvala.